Vlade Andreja Plenkovića, ako možemo koji je izbor, da li se smatrate uspjehom, neuspjehom, pa, dakle, o neuspjesima se stalno govori. Dakle, o neuspjesima govorimo konstantno, dakle, 500.000 Hrvata je otišlo izvan Hrvatske. Mi imamo sada situaciju da izvozimo Hrvate, uvozimo stranu radnu snagu. Rekao je kolega Troskot, ja ne smatram da je bilo tko, bilo koje nacije, vjere, manje vrijedan čovjek i da ima manje dostojanstvo od mene koji se deklariram kao Hrvat. Dakle, svi ljudi su jednako vrijedni, imaju jednako dostojanstvo. Ali ono što je zadatak hrvatskog političara, dakle, generacije su ginule za ovu državu. Branitelji su davali svoje zdravlje, živote, da imamo hrvatsku državu, da se u njoj govori hrvatski jezik, da se u njoj živi hrvatski identitet. Ja to želim. Ja želim da Hrvatska ostane država većinski hrvatskog naroda s nacionalnim manjinama koje poštujemo, koja imaju sva prava. Ovako, kako se stvari razvijaju, ja nisam siguran da ćemo takvu Hrvatsku imati i to je ono što me zabrinjava. Dakle, ja nemam problem s tim da postoje druge nacije, da postoje druge države, ali ja želim hrvatsku državu. Jer znam koliko je suza, koliko je krvi, koliko je patnje, dakle, uloženo da se ona stvori. Tako da u tom smislu govoriti o uspjesima vlade, kada vam vaše stanovništvo, kada vam Hrvati odlaze, a dovodite, uvozite radnu snagu i šta još time činite? Snižavate cijenu rada. Ja sam jučer iznio podatke već sada u Hrvatskoj. Do kraja ove godine će, dakle, ako maknemo ilegalne migrante, znači, kaže Slovenija, 40.000 ih je iz Hrvatske sigurno, to je što su oni detektirali, pokušalo prijeći slovensku granicu. Dakle, brojka je najmanje dva puta veća, najmanje, dakle, ako govorimo o ilegalnim migrantima. Ajmo sad na ljude koji su legalno u Hrvatskoj. Do kraja godine 180.000 radnih dozvola. Jučer mi je poslao poruku jedan ministar iz Oreškovićeve vlade. Kaže da je politika bila, dakle, i to je i sam premijer inzistirao na tome, što manje radnih dozvola jedino gdje je nužno. Ako vi izdate toliko radnih dozvola i dopustite uvoz radne snage koja je spremna raditi za plaću za koju Hrvat ne može raditi, jer oni ovdje žive u nenormalnim, te ljude se iskorištava u nenormalnim uvjetima, taj novac štede, šalju svojim obiteljima, dakle, vi snižavate cijenu rada. I vi dodatno utječete na to da ljudi iz Hrvatske odlaze u druge europske zemlje. To je politika ove vlade. I vidjeli smo sada, kolega Raspudić je rekao, mi nećemo u ovoj kampanji govoriti o Plenkovićevim neuspjesima. Toliko govorit ćemo, naravno ja moram po defaultu jer sam predsjednik antikorupcijskog vijeća, iako mi više korupcija izlazi na uši, ne da mi se o tome govoriti, znam da sam sam dio, kada o tome govorim, sam dio te močvare i prljavštine, ne da mi se više o tome govoriti, jer toga je toliko da sam svjestan kad o tome govorim, da sam utječem na to da ljudi odustanu od Hrvatske, a to ne želim, želim da se ljudi bore i da im pošaljem poruku da ima nade, ali ćemo govoriti o Plenkovićevim uspjesima. O tome da je uvođenjem eura, ja to nazivam euroflacija, dodatno osiromašio Hrvate. Da je ovom pričom o Schengenu, što smo dobili s tim Schengenom? Znate što smo dobili? Prodali smo sisačku rafineriju. Dali smo sisačku rafineriju da se ugasi, da dobijemo zeleno svjetlo za Schengen i za OECD, gdje nam je sada Schengen? A ostali smo bez sisačke rafinerije. To je ta nerazumna politika. I o tome ćemo govoriti u kampanji. I ono što ovdje hrvatskim građanima garantiram, imat ćemo vlast koja će voditi isključivo interesa o hrvatskim građanima. Dakle, ne zanima nas što kaže bilo tko u Briselu ili u nekom centru moći. Sa svima ćemo razgovarati, s bilo kojim ambasadorom, veleposlanikom, poslušat ćemo ovu perspektivu, ali nas zanima samo hrvatska perspektiva. Samo nas ona zanima. Svjesni smo da smo mala zemlja, da ne možemo sve ono što mi želimo ostvariti, da nekad trebamo napraviti i određene kompromise, ali ti kompromisi ne smiju biti ovakvi da mi odustanemo od sisačke rafinerije da bismo dobili što? Schengen koji ne postoji.